dragi ljudi, vidite, na ovom svijetu imamo svugdje i rata i svega i svak se bune, to sad vidimo Ukrajina, Rusija, Amerika, svašta se nešto dešava i svak oće, kad pričam s ljudima, kaže oće svjetski mir. Ljudi oće svjetski mir. I u tom momentu se ljute ljudi i kažu hoću ja svjetski mir na ovom svijetu, kako ono, moramo ubiti Putina, moramo ubiti Bajdena, moramo ubiti onoga, moramo onoga. Pa slušaš li ti sam sebe? Ako se ljutiš i ako se razočaraš i nemaš mira u sebi, kako ćeš onda očekivati svjetski mir? Ja sam bio jednom kod jednog ona mentora i on je to lijepo opisao. Svjetski mir. Šta treba za svjetski mir? Da svugdje mir na svijetu, treba prvo biti mir u svakoj zemlji. Jer kad uđemo u zemlju, recimo Njemačka, onda treba biti u svakom dijelu Njemačke isto mir. Recimo u svakom Bundesland, kako se kaže, Njemačkom, Baden-Württembergu, Bayernu, Berlinu i tako, tu u svakom dijelu, svakoj regiji Njemačkoj treba biti mir. I ajmo sad zoom unutra, znači prvo mora biti u svakoj zemlji mir. I onda mora biti mir u regiji te zemlje. Na primjer Baden-Württemberg. I ako hoćeš da bude u Baden-Württembergu uvijek svugdje mir, onda treba u svakom gradu te zemlje biti mir. Sad uđemo u Stuttgart. Onda mora biti u Stuttgartu mir. I onda kad uđeš dalje, onda treba biti u svakoj kući, svakom stanu mir. I onda uđeš u stan ili kuću i tu živi jedna obitelj i tu treba biti mir. I u toj obitelji treba biti mir. I ako hoćeš da bude u obitelji mir, treba u tebi biti mir. U tvom srcu. Da budeš miran. I da gledaš šta se dešava i da se ne ljutiš, jer ta ljutnja i ta energija da neće nikome pomoći. Što se ti ljutiš da je Putin vaki ili da je onaj naki ili bilo ko, Amerika da je vaka, ja? Neće to ovaj svijet promijeniti. Svijet će se samo promijeniti ako ti u srcu se promijeniš i tu imaš mir u sebi. I od kad sam to čuo, to je meni bilo logično, jer normalno, od toga se kreće, od tebe se kreće. I ako ti tu mirnost imaš i ljudima daješ oko sebe, onda će oni biti mirniji, onda će biti grad biti mirniji, regija mirnija, zemlja mirnija, svijet mirniji. Ali ako ti se ljutiš i imaš neke probleme u sebi koje još nisi riješio, na primjer, i to guraš dalje, onda, šta ću reći, bit će teško na ovom svijetu sa nekim mirom. Mi imamo mogućnost na novi level doći, ali to mi nismo svjesni koliko mi možemo promijeniti. Mi ne možemo druge ljude promijeniti, mi možemo samo nas promijeniti. I zato počni danas, molim te, sebe promijeni, svoje mišljenje, svoje srce, mirno gledaj i čujemo se uskoro.